Godinama se pouzdajemo u turističku sezonu. Pitanje je kome ona i na koji način može biti slamka spasa. Zar nije znano kako nam turisti ne dolaze samo zato jer kod nas sunce sja, jer plaže hladi lagani maestral. Ne dolaze ni zato jer su postelje meke. Uz obalu morsku, uz rijeke i u živopis, kulturu baštinjenu stoljećima. Turisti znaju da bi putovali i živjeli moraju jesti i nije im svejedno što im nudimo. Stojeći pred hotelskim zdanjima s čak nekoliko zvjezdica koje jamče svekoliku kvalitetu, baš i ne vjerujemo kako je ono što nam se na stolu servira plod s naših njiva. Pa hoteli naše grupacije rade isključivo sa hrvatskim proizvođačima, a kroz neko vrijeme i nastojimo to proširiti na male domaće proizvođače. I to su vam poput povrće i voće iz doline Neretve, lokalnih ribarnica i poduzeća iz Srednje Dalmacije, vino i maslinovo ulje sa Bola na Braču i paški sir. Je li uprava dakle zainteresirana za razvoj zelene Hrvatske? Apsolutno da je zainteresirana i u tom smjeru se sve više orijentiramo, sklapamo sve više takvih ugovora sa lokalnim malim dobavljačima i također radimo na projektu farme u Grđevcu gdje pripremamo uzgoj teladi i junadi za našu vlastitu eko proizvodnju, da plasiramo tu hranu u hotele. U vremenu kad je važno imati, kad su zarada i profit na prvome mjestu, kad je malo toga u nacionalnim rukama, ohrabruje ljubav prema vlastitome i zainteresiranost da se u maloj turističkoj zemlji poput Hrvatske autohtoni proizvodi zaštite i plasiraju i kroz hotelske lance. Iznimno je bitno zaštititi hrvatski proizvod jer je utjecaj hrvatskih turističkih kuća dosta velik u našem turizmu. Primjerice, samo naša hotelska kuća ostvaruje gotovo 1 milijun noćenja na razini godine na Srednjoj Dalmaciji i u kontinentu. Iznimno je bitno potaknuti našeg dobavljača i osigurati mu predvidivi plasman. Možemo li vjerovati da kad je riječ o zaštiti i ponudi hrvatskog proizvoda nije sve izgubljeno?